Dakle, sutra je 4. veljače, 4. dan mjeseca veljače, to je dan kojim se obilježava dan borbe protiv raka, a Hrvatska liga protiv raka danas vas poziva na dan širom otvorenih vrata. U klinici za tumore, tamo smo poslali našeg kolegu Krešu Volarevića. Krešo, dobro jutro. Lige protiv raka. Ovdje će se danas od 11 sati održati dan širom otvorenih vrata s dobrim razlogom i povodom. O čemu se točno radi, a tko bi bolje znao nego predsjednik Lige. Doktor Eljuga, dobro jutro. Hvala lijepa, dobro jutro vama i našim gledateljima. Evo, danas otvarate vrata. Zašto? Upravo za naše pacijente, onkološke pacijente, u prigodi Svjetskog dana borbe protiv raka i Hrvatskog tjedna borbe protiv raka imamo druženje s pacijentima na prvom mjestu, dakle dan širom otvorenih vrata, gdje ćemo nešto reći o pojavnosti, mortalitetu, o zloćudnih bolesti u Hrvatskoj, a ono što je nama najvažnije da čujemo što pacijenti koji su preboljeli ove zloćudne bolesti misle, koliko njima znači Hrvatska liga protiv raka. Ja znam da znači puno. 21.000 novooboljelih svake godine, 14.000 nažalost izgubi ih bitku, nisu dobre brojke. Upravo ste lijepo rekli, pripremili ste se sjajno, hvala puno, a nažalost prevalencija je preko 100.000 oboljeli. Zloćudne bolesti su nažalost često kronične bolesti i pacijenti se susreću, dakle koji su preboljeli zloćudne bolesti, sa određenim problemima i mi im želimo pomoći. Kako ćete obilježiti tjedan borbe protiv raka? Čuo sam da ima značajnih događanja. Evo, samo ću navesti dva. Sutra u rasprodanom prije 7 dana dvorani Vatroslava Lisinskog imat ćemo gala koncert Edija Spalata, Džibonija i Zorice Konđa, Sve ću preživjeti, simboličan naslov, sve ću preživjeti. I 8. dakle 2. u četvrtak sa kanadskim veleposlanikom, njegovom ekscelencijom Danielom Maksmijukom ćemo predati jedan vrijedan ček od 228.000 kuna Institutu Ruđer Bošković, mladim znanstvenicima za istraživanje raka. Nema boljeg poticaja, hvala vam lijepo. Idemo mi, vi ste rekli čovjek je u središtu svega, idemo mi do žena koje su se borile s ovom bolešću, nisu baš bile fascinirale i predale se. Gospođa Rena, dobro jutro. Dobro jutro. Iz prve ruke vi nama možete reći, drugčije je ipak nešto preživljavati, a ne gledati pred TV ekranom. Što je važno u borbi s rakom? Vi ste dokaz da znate što je važno. Pa po meni najvažnije u borbi sa rakom je prvo odluka da ćete se boriti s tim. I promjena percepcije općenito, jer najbitnije je posvetiti se sebi za promjenu i učiniti sve u suradnji sa liječnicima, raznim udrugama koje, kao što je ova, koje pružaju pomoć i dati sve od sebe i izboriti se. Hvala vam lijepo. Tu je i vaša prijateljica, kolegica, gospođa Slavica, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, i vi ste uspješan borac protiv ove bolesti. Je li istina ono što sam čuo da kad čovjek shvati da ništa nije nepobjedivo, da zapravo nakon toga živi puno kvalitetnije, suprotno svim prijašnjim očekivanjima dok nije znao ništa? Tako je, tako je. Pa evo, ja sam stvarno zahvalna što Liga postoji, zato što prije 5 godina kad sam obolila, da nije bilo te jedne listopadske akcije kad se obilježava mjesec borbe protiv raka dojke, tada sam odlučila otići na jedan pregled i u 11. mjesecu, već nakon mjesec dana mi je dijagnosticiran karcinom. Nakon operacije, kemoterapije, puno mi je značio susret sa ljudima koji su također oboljeli i evo ta neka psihološka pomoć, pošto to bude veliki šok za organizam, za psihu, tako je. Hvala lijepo i puno uspjeha. Hvala. I dalje, eto poštovani gledatelji, mislim da bi najbolje što bismo trebali dodati za kraj ovog javljanja je da je u borbi protiv raka najvažnija prevencija, pa i onda kad mislite da ste najmlađi, najzdraviji, najnedodirljiviji, stoga čuvajte svoje zdravlje i kontrolirajte ga. Lijep pozdrav. Hvala ti lijepo, Krešo.